Kažu da je slab interes za kriptovalute, odnosno da je sve to još malo i slabo. U usporedbi naravno sa prošlim bulom, no da li je to baš tako, saznaćete u današnjem videu i to ću vam pokazati iz jedne potpuno druge perspektive, jednostavnim i realnim podacima i čak i ako ste novi u svemu ovome, shvatit ćete ovaj sadržaj, zato ostanite sa mnom do kraja. Dobrodošli u novi nastavak serijala Zajedno kroz bul, kao i obično idemo utorkom, a cijelu playlistu koja je više nego aktualna možete pronaći u opisu videa. Prije nego nastavim, samo da napomenem jednu stvar, a to da ovaj video nije upućen kao kritika nekome tko vam je prezentirao drugačije podatke, već samo po meni realniji prikaz stanja nego ga drugi prikazuju. No ukoliko znate nekoga da tvrdi drugačije, slobodno mu podijelite ovaj video. Sad, gdje je po meni najveća greška? Kad vam prezentiraju preko Google Trends alata, kao što vidite i ovdje, pokažu recimo pojmove buy Bitcoin i how to buy Bitcoin i što ljudi pretražuju i kažu nije baš neki interes na tržištu, nije ni blizu kao u prošlom bulu i slično. I sad ako vi uspoređujete zadnji bul i danas, to nije ni blizu, ali se zanemaruju dvije ključne činjenice. Prvo, da ne uspoređuju i sa bulom od 2017. kad vidimo da je bila puno veća potražnja i ako ste se oslanjali na to u prošlom bulu uspoređujući sa onim 2017. našli ste se u velikoj zabludi. Zašto? Prvo, 2017. je ljudima Bitcoin bio još dosta nepoznanica. Mnogi nisu znali ni što je Bitcoin, kako ga kupiti, to su bili izazovi s kojima su se tadašnji budući učesnici na tržištu suočavali. A danas skoro svi znaju za Bitcoin i puno ga je lakše kupiti i sve je to puno napredovalo od tada. Drugi problem, što mnogi više ne pretražuju Bitcoin jer su čuli da je on 50, 60 ili 70 tisuća dolara i misle da moraju kupiti cijeli Bitcoin. Pa traže naravno altcoine, odnosno druge kriptovalute, jer su čuli da ima i onih koje su po cent ili možda dolar, dva, pa misle Bitcoin je za bogate, idemo kupiti nešto jeftinije. Vidite da je interes za pojmovima buy Bitcoin i how to buy Bitcoin u silaznom trendu. Zato sam sa vama odlučio podijeliti sljedeće. Uzeo sam 3 pojma analizom ključnih riječi. Ključna riječ je u stvari ona riječ po kojoj korisnici pretražuju sadržaj na internetu. Uzeo sam ove koje su sastavljene od više riječi, što se još naziva long tail keyword. Dakle, how to buy crypto, bez crypto to buy i ovako neispravno napisano how to buy cryptocurrency su mi dale rezultat od nekoliko tisuća pretraživanja mjesečno i to putem weba i moram vam priznati da se već ovaj uokvireni best crypto to buy u odnosu na prošli tjedan kada sam ovo pokazao članovima kanala kojima se posebno zahvaljujem na podršci, povećao sa 1900 na 2900, što nije puno više pregleda, odnosno pretraživanja, ali u postotku gledano jest veliki porast. Te iste riječi smo dodali za web pretraživanje za SAD i vidite da 2016. ovo malo brdašce, možemo reći, pokazuje da to nisu bili jako pretraživani pojmovi, ali 2020. i 2021. jesu, vremena se mijenjaju, ljudi, tehnologija. Ne možeš 8 godina pretraživati istu riječ i vidite da pretraživanja rastu, ali to nije sve. Rekli smo, vremena se mijenjaju, navike i kad prebacimo na YouTube pretraživanje za iste ključne riječi za SAD, ispada da je potražnja prilično visoka. Dakle, ovo su samo web i YouTube bez recimo TikToka ili Twittera, to jest X-a. Naravno da ne ispada da je to neka puka slučajnost, uzeo sam i 3 prilično općenite, široke ključne riječi, cryptocurrency, crypto i crypto prices i što se dogodilo možete vidjeti i ovdje. Interes jest u porastu, ali ne nešto strašno. Ali kad pogledamo na YouTube, pojam kripto itekako odskače u pretraživanju, pa sad vi meni recite da je mali interes.
A ovo je, još jednom napominjem, samo Google pretraživanje i YouTube bez ostalih mreža. Toliko od mene za danas, dobri ljudi, kao i uvijek bez straha i panike kad padamo dolje i bez euforije kad idemo prema gore. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj, podijelite video na društvenim mrežama, hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!